Ali kako drugi znaju vlastite vrijednosti promicati ako ih nemaju, oni ih izmisle. Najveći primjer i najbolji kog se moramo ogledati su Sjedinjene Američke Države. To je marketing državni. Svi ih ljube, vole. Ko ne bi volio Amere? Sjetiš se samo filmova, sjetiš se s nekih stvari, ti tako dobivaš pojam o Amerikancima kroz filmove, a ne kroz ko je ikad rekao za Amerikance, a to ste vi, a vi ste Amerikanci, da, a vi ste oni što ste bacili atomsku bombu, pobili 300.000 ljudi, pa bacili na Nagasaki bez veze, pobili još 10.000, jeste to vi? Ko je to rekao do sad? Niko. Zaboravilo se. Mi, da smo nekom opalili čvrgu 1825. Bilo bi Hrvati, a to ste vi koji ste opalili čvrgu 1825. onom dječku malom. Ovi bace atomsku krmaču, Bled, 200.000 ubiju. Poslije bez veze bace na Nagasaki, još malo da vidi, znaš kako to ide. Prijatelji, ko što smo i bili? Hoću reći, normalno država to pegla, ne otvara svoje, pa ne znaš ništa. Falklandsko otočje. Sjetite se samo, reakcija Velike Britanije. Otočje 18.000 milja udaljeno od Velike Britanije, a 6 metara od Argentine. Ali to je englesko. To vidiš da je od Engleza taj otočić. I onda Argentinci se iskrcaju, nema plavih kaciga, nema pregovora, odmah brodovlje ratno. Isti čas dole. Ali to je okej. Samo se budaletinama, plemenima mjeri svaki zalogaj. Samo se nama gleda usta. Zato što nemamo vlastitog marketinga. Apsolutno. Ovo se ratovalo, ubijalo, kralo po cijelom svijetu, Venecija puna, cijeli Bizant pokrali tamo. Sve su pokrali i sad Venecija, vidiš, Made in Bizant gore piše. Pokradeno sve, ali sve prijatelji, sve pošteni ljudi i komunisti. Nisu nikom ništa, znaš, sve u redu. Zato što radi na marketingu svom. Amerikanci, filmovi, Dan neovisnosti, leteći tanjuri napadaju zemlju. Uloženo 100 miliona u film, zato što je to reklama, to nije film. To je reklama uvijena u film, da lakše progutaš, kao što se i ono ljekovito je uvijek gorko. Ne možeš pojesti, pa se stavi slatkog da možeš pojesti lijek. Tako oni to uviju u lijepu priču, u skupu produkciju, u stvari ti prodaju ideju, prodaju ti zaključak. I ko spasi svijet? Zna se. Ne spase Albanci. Amerikanci, i to predsjednik mlad, zgodan. Nemojte, predsjedniče, vi u avion, vi ste ipak predsjednik. Neka za borbu, za američki način života. Spreman sam i poginut. Bravo, predsjedniče! I mladež diljem svijeta gleda kako Amerikanci dolaze na ideju, neću reći baš točno ko, iako bi se to Antemonu svidilo, uvijek on dođe na ideju. I sjeti se, i onda svi narodi, vidiš kadrove, Egipat, Indija, Japan, svima oni javljaju kako će se riješiti, znaš ono, i svi pojedini kime američkim predsjednikom rješavaju i spašavaju cijeli planet. Napravo, to znači da je američki predsjednik cijelog, on je predsjednik cijele zemlje, cijele zemaljske kugle u stvari. Kad bi čovjek tako gledao, američki predsjednik je predsjednik svih nas. Dalje! Deep Impact. Ogromna mrsina, veličine Slovenije. Meteorit. Juri prema zemlji. Ovo je zemaljska kugla. Ovdje meteoroloid. Meteoroid. Asteroid, pardon. Leti ogromnom brzinom prema zemlji. Gotovi smo. Ljudi spašao, ja pobjegao iz Kina, ja mislim, dokumentarac. Ide, evo, pogibo smo, svi pogibo smo. Plaću, djeca, vrište, i onda se ide, naravno, FBI, CIA, NASA, normalno ide na platformu koja buši dole naftu buši. Koji su, citiram, najbolji bušači na svijetu. Zna se Bruce Willis. Bush. Nije Bush, nego Bruce. Najbolji bušači na svijetu, najbolji piloti.
Apollo 13. Tom To su Cruise. najbolji piloti na svijetu. Tom Cruise. Tom Cruise, visok, zgodan, plav. Rastafarijanac. I normalno odlete gore brodovima i jedan Rus, ali Rus, znate zašto je Rus u američkim filmima kao šaljiv element? Znaš, neobrijan, malo pijan. Hoću nabudio se neopijeć komadu. Razumiješ? Dakle, šaljivi elementi u američkom spašavanju svijeta su ili crnci koji su šaljivi, znaš pa kao šaljivi, ili Rus šaljiv. Znaš, dobar Rus, ali ono, malo je otkačeno. Hoće ne dignemo zrak, sve pa će, šta će. Ko će ostat i žrtvat svoj život da se spasi svijet? Naravno, 5 Amerikanaca, jedan Rus. Rus, ja ću ostalo, zato što je pijan. Amerikanac svjesno pozove svoje djecu. Krupnjak. Tata, nemoj se ubiti i spasiti svijet. Ne. Moram, sine. Radi budućnosti svijeta. Slušaj mamu. Tvoj tata pogiba, inače je Amerikanac sam i vojnik američki. Pogibam da spasim ne samo tebe, nego i cijeli svijet. Ko ih ne bi volio, čovječe Boži? Ko ih ne bi volio? Dalje. Rat svjetova. Gledali smo to. Dođu budaleteli vanzemaljci, neke mrcine. Kud napadnu Ameriku? Normalno. Ona jadna mora trpiti udarce na zemaljsku. Neće napast. Šta znam, Gvineu Bisao, šta će tamo napast? Tamo kad bi napao, ne bi niko ni shvatio da je neko napao. He, kore, jezgra. Šta se desilo? Jadni Amerikanci šta sve moraju popravljati. Neko je napravio glupost i unutar zemlje, naravno, postoji jezgra koja se okreće, magnetizira, i jedan dan, šta će ti biti? Probudim se, ne, nije, dobro, nije tako, nego jedan dan jezgra stane. Zlo i naopako. Svi automobili crkavaju, osim Škoda i Moskvića, to ide dalje. Normalno, ko se sjeti? Amerikanac. Amerikanac. NASA. Tu su oni unutra. I brodom direktno u jezgru. Bace. I ne koriste oni atomsko oružje da bi strašili nejač okolo. Ne, ti vidiš da je... Ja sam baš pomislio kad se gleda taj film, vidiš ti dobro da Amerikanci imaju tako razvijeno atomsko oružje, ali da nema, znaš, to pomisliš. Oni bace atomske, ovdje i zarotiraju ponovo. Znaš, dudum, i normalno zavrte opet ovo i opet prijatelji koji smo bili, znači svijet je po ne znam koji put spasio ko? Amerikanci. I jedna Amerikanka. Da, dobro, i žena je koja je kapetan, normalno, koja je glavna. Da se vidi kako je tamo... Znaš, to je sve poruka. Demokracija. Nije to slučajno. Sve su to poruke. Kauboji, indijanci. Neće niko reći, mi smo, znate, indijance pobili, a što nismo pobili, u rezervate smo. Zatvorili, dali im viski, a malo, ajde, znaš. Ne. Borba, general Custer, sjever-jug. Kauboji. Sunce zalazi, beskrajna prerija. On na konju. Bijeli šešir, Stetson. Šešir, zgodan visok, 6 stopa visok. Neznanac. Upravo ide obračunat se sa bezobraznim farmerom koji otkupljavlja, okrupnjuje pikove. Okrupnjava, normalno, đubre. Otkuplja od sirotinje, ako nećeš prodati silom ti uzima. Namisli ti. I okrupnjava, upravo ide pomoć jednoj udovici, nacijepa drva. Normalno, zna se šta poslije, malo, jel? I onda on staje u obranu američkog načina života i sloboda. 5. amandmana. Tako mi 5. amandmana. Znaš li šta je to? Znači, kauboj. Kafica se kuha u preriji, vatra mu titra, kava, grah i špek, normalno zapečeni,
O čem vi govoriš? Šta kauboji? Budaletine, čobani, čuvari krava, niko je ništa. Smrdeš, goljo, nula, ali... Kauboji, američki način života, pioniri, a ovo indijanci, daj, šuti. Davy Crockett. Davy Crockett, pazi, ne zna niko bitku kod Sigeta. Nema pojma niko. Šta Siget, ko, čem pričaš ti? Ko je to isto čovani među Turke? Ko je silovo, koga? Šta u povijesti, šta, Zrinsko Frankopani? Nema me opterećivati s glupostima nacionalističkim đubre. Davy Crockett. Ogromna dugačka puška, on stoji i bori se za američki način života. A ko je Davy Crockett? Budaletina sa crknutim dabrom na glavi. Ko je Davy Crockett? Kad malo, ko je Davy Crockett? To je brat od Old Shatterhanda. Ma daj. Konjina lovac, niko i ništa. Išao cijeli život i ubio dabro i prodavao kože. A mi ovdje, ovako udaljeni, znamo tko je Davy Crockett. To je propaganda. I to je pravi marketing. Zagor, Čiko, komandant Mark. Veliki Black. Veliki Black Stena, visok, plavi, zgodan. Zgleda ko Bebić, čovječe, fenomenalan tip. Sve je to u službi promidžbe vlastite države.